Bosna i Hercegovina je definitivno zemlja apsurda. Prema podacima CIK-a, izvesni Slavko Dragičević pobedio je u trci za predsjednika Srpske u selu Moskovo Trebinja, a da niko za njega nije čuo u tom selu. Meštani sada očekuju da će Dragičević uskoro doći da ga vide prvi put, jer, kako kažu, ni sami ne znaju kako je dobio glasove u njihovom selu.